šta čuli, što je Vlatko Marković radio kao igrač, kao trener, kao predsjednik, kao nogometni djelatnik. I čisto da jedno za svakda riješimo tu dilemu, da, gospodine Židak, tu sam loptu prebacio mjereći 7 metara i 2 centimetra preko na suprotnu stranu, a ti to provjerio istina ili nije, do duše kad malo jače popiješ, vjerojatno će biti 10 metara. Svi ste dakle svjedočili povijesti koju smo zajedno stvarali, ponavljam, zajedno kao savez.